Rješavamo nejednadžbu iz školske knjige 37, strana 208. Zadana nejednadžba je 2 minus apsolutno x kroz 2 puta x manje od 1. Najprije se riješimo apsolutne vrijednosti. Kada x je pozitivan, kada je veći od 0, x je negativan kada je x manji od 0. Sada uvrstimo u nejednadžbu, pa imamo kada je x manji od 0, 2 minus x, 2 puta minus x, to je manje od 1. Nakon sređivanja nejednadžbe dobijemo da je x manji od minus 2/3. Imamo drugi slučaj, kada je x pozitivan, kada je veći od 0, tada ispustimo samo apsolutnu vrijednost i nakon kraćeg računanja dobijemo da je x veći od 2/3. Konačno rješenje prikažemo na brojevnom pravcu. X je element od minus beskonačno do minus 2/3, unija od 2/3 do plus beskonačno.